Moje pitanje vezano je uz pomoćnike u nastavi, namijenjeno je pročelnici za školstvo. Molila bih povratnu informaciju o tome koliko je učenika u našoj županiji ostalo bez pomoćnika u nastavi nakon što je propala mogućnost da se putem udruga ti učenici dobiju svoje pomoćnike u nastavi. Na početku kada sam prvi put postavila to pitanje, dobila sam zapravo jamstvo da ne moram brinuti da će na razini naše županije potrebe svih učenika biti pokrivene. Naravno da jasno mi je da u ovom trenutku to nije odgovornost županije, ali ako se radi o malom broju učenika, onda smatram da bi županija možda tu nešto i mogla učiniti. Pa za početak evo molim samo informaciju o tome koliko je učenika ostalo bez pomoćnika u nastavi. Hvala. Zahvaljujem. Prema nama dostupnim informacijama nitko u Primorsko-goranskoj županiji kome je županija osnivač nije ostao bez asistenta u nastavi. Sve što se kasnije događalo kad je završio natječaj Europskog socijalnog fonda iz kojeg smo mi povukli 2 milijuna kuna za 47 pomoćnika, nemogućnost apliciranja udruga i s njima smo u dogovoru i pokušat ćemo, ako bude nekakvih poteškoća, izaći mu u susret i riješiti probleme. Osim toga, zajedno sa Udrugom za cerebralnu paralizu i sa poticajnim mjerama Zavoda za zapošljavanje mladih za mlade, isto tako postoji rješavanje mogućnosti asistenata što Udruga za cerebralnu paralizu radi. Ponovo ponavljam, znači mi smo svoje potrebe škola za pomoćnicima u nastavi riješili 100%. Plus, tako je, evo župan dodaje, plus mi iz proračuna u ovoj godini 25 pomoćnika, a u prijedlogu proračuna za iduću godinu je 20 pomoćnika. Izvolite, gospođo Krpan. S obzirom da je natječaj u početku bio raspisan za 80 pomoćnika u nastavi, mislim da je naknadno putem tog natječaja primljeno 47, postoji nekakav nesrazmjer u prvotnim potrebama i u trenutnom broju pomoćnika. Pa bi ja molila da mi se ipak dostavi, ako je moguće, službena informacija postoji li ipak trenutno određeni broj učenika koji su na kraju ostali bez pomoćnika. Hvala. Ponovo vam odgovaram da nemam informaciju o tome da nekim školama je potreban pomoćnik u nastavi. Nemam informaciju. Kad ju budem dobila, rješavat ćemo ju.